Dobar dan i dobrodošli u novu emisiju Gradska skica portala Volim Ivanić. Svjetlo pozornice 2023. godine lagano se gasnu i već nam se nudi 2024. sa svojim nadanjima, ali i izazovima koji će testirati naše sposobnosti. Kako je to u gradu? Rezimirat će današnji naš gost, gradonačelnik Ivanić grada Javor Bojanliš. Dobrodošao u emisiju. I dobar dan. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo da rezimiramo onda, ovo zatvaramo jedna vrata, druga otvaramo. Kako se snalazite u tome? Pa moram reći da je evo iza nas 23. koja je naravno bila izazovna na svoje načine. Imala je, što se tiče gradskih projekata, puno toga što je bilo na neki način, ono što rekao bi što je obilježilo ovu godinu, imali smo to veliko nevrijeme. Imali smo problema sa našom osnovnom školom, ostali smo bez krova, pokušali smo, mislim, i uspjeli na neki način pokrpati situaciju. Djeca su krenula normalno na nastavu, polako vidim evo da su konačno krenuli i radovi na osnovnoj školi. Jedan dio đaka se je vratio u školu, jedan dio će to učiniti iduće godine. To nevrijeme je napravilo i dosta šteta na obiteljskim kućama po gradu i izazvalo je poprilične evo, i materijalnu štetu. Koristim i ovu priliku evo, da obavijestim sve građane koji su prijavili štetu da u grad mogu dostaviti svoje račune i da će im biti nadoknađeno sve ono za što imaju, znači, dokaze i što su prijavili. S te strane smo dobili i određena financijska sredstva. Neki veliki projekti se približavaju kraju, to su evo projekti koji su također obilježili naš grad. Znamo svi da je jedan dio ulica bio dugo vremena neasfaltiran, da smo se vozili evo po rupama. Mogu reći da projekt izgradnje i sanacije vodovodne mreže se ipak na kraju privodi kraju. Nadam se da će u siječnju i završiti i da će do siječnja iduće godine biti konačno sve po tom pitanju riješeno. Veliki projekt evo, optike, optičke mreže, interneta, pogotovo u ruralnim područjima, je također ide prema kraju. Počeli su se ljudi priključivati na optiku. Značajan projekt. S druge strane, evo, počeli su veliki projekti, najveći projekt u gradu, izgradnja kanalizacijske mreže je u punom tijeku. Od problema, naravno, tu je i dvorana u Graberju koju smo na neki način uspjeli raskinuti ugovor sa bivšim izvođačem i sklopiti ugovor nakon natječaja sa novim. I očekujem da do početka školske godine u idućoj 24. djeca u Graberju konačno krenu u sportsku dvoranu. Izazovna godina, kažem, u mnogo toga. Ono što je važno na neki način još reći je da je proračun stabilan, da imamo normalne prihode i rashode što se tiče grada, da je novi proračun gotovo jednoglasno usvojen, da on osigurava daljnji napredak grada, razvoj, znači, svih projekata koji su u njemu zacrtani. Uslijed evo inflacije, rekao bi da je grad se dobro prilagodio, podigli smo plaće svim djelatnicima gradskih službi i gradskih korisnika, planiramo to napraviti u idućoj godini. Pratimo sve ono što se dešava i na županijskoj, i na gradskoj, i na državnoj razini. Surađujemo i rekao bih da sve ukupno mogu kao gradonačelnik biti zadovoljan. Problema, kažem, naravno ima, ali uvijek volim reći dok god je najveći problem, da li svijetli neka žarulja ili ne svijetli i da li je negdje nekakva rupa na asfaltu ili nije, manje više to smatram kao manjim nekakvim problemima koje ćemo riješiti, koje je laganije riješiti, a ovi veći i veći projekti idu svojim tijekom i mogu reći da je za nas jedna uspješna godina. Evo, ono što uvijek pitamo ili uvijek razgovaramo o tome, to su ove kaskade Lonjske. Možda je to nešto ispada onako da je sporedno, ali je jako važno, jer važno je da ta rijeka teče.
Kako je, kao što teče grad, što ide prema boljim situacijama, tako je. Ja se uvijek sjetim zapravo prije nekoliko godina, mislim prije 2 ili 3 godine, kada smo na Šetnicu postavili one 3 kugle, onaj spomenik zapravo molekuli vode, i tada sam rekao da se, evo on je stoji kraj rijeke Lonje i lijepi je pogled na Lonju, da se nadam da će taj spomenik i ta molekula vode zapravo vratiti vodu u naš grad. Ono što mogu reći to je da je natječaj raspisan, raspisalo su ga Hrvatske vode, da je on završen, da je na tom natječaju dobiven izvođač radova i da očekujem u sljedećoj godini, 24. U ljetno razdoblje kada je manje vode, da se i jedna i druga brana, govorimo o 2 brane na rijeci Lonji, naprave i mostovi pješački preko njih. Što znači da evo u idućoj godini bi kroz sam grad moralo biti vode i ljeti i zimi uvijek ista količina, odnosno da ćemo dobiti jedno jezero. A to je bio evo jedini mogući, ja bih rekao, put da se voda vrati u rijeku Lonju, s obzirom da je ona, znamo, presječena, da je ona više zapravo neki oteretni kanal, ovaj dio koji protiče kroz grad. Ovime će se ona vratiti gradu, bit će potpuno druga perspektiva grada, vizura grada, bit će i naši ribiči sretni, bit će velika voda, bit će ribe. Promijenit će se grad sigurno i radujem se tom projektu. On je u idućoj godini u planu, znači u proračunu je, i kao što sam rekao, imamo već izvođača radova, ne vidim što bi nas moglo spriječiti da se on realizira. Zapravo siguran sam, neće ništa spriječiti, sljedeće godine su izbori. Ne. To je priča, to je priča o izborima uvijek. Da, je, izbori su, ali mislim da ta priča ne bih rekao da stoji za naš grad. Dobre. Mislim da se kod nas stvarno radi svake godine i nije ono da se ništa ne radi, pa onda 5 mjeseci prije izbora se krene asfaltirati. A kod nas je drugačija situacija. Dobro, rad naravno da se radi, da. Ali sam htio reći da će biti ubrzani završeci radova, možda. Pa evo, ono na što grad može utjecati. Ja opet moram reći, evo, i sa tem famoznom tim projektom vodovoda i odvodnje, grad niti je investitor, niti je vlasnik svih tih prometnica, najčešće nije vlasnik i naravno da nemamo mogućnost utjecaja. Problemi su mnogostruki, da ne ponavljam, svi znamo zašto su nastali i veselim se jedino što taj dio projekta vodovoda ide kraju i nadam se da će to biti završena priča i da se nećemo time baviti u idućoj godini. Evo, hvala vam na razgovoru, želim vam sve najbolje vama, našim sugrađanima, ali evo, imate vi priliku isto čestitati kao gradonačelnik našim dragim Ivaničanima. Evo, svim našim Ivaničankama i Ivaničanima, dragim sugrađanima, želim svako dobro u životu, čestit, blagoslovljen Božić, sretnu i uspješnu novu godinu, mnogo zdravlja, sreća, veselja, sve ono što se i sami žele. Hvala vam lijepo na ovome. Evo, svako dobro vama i svim našim sugrađanima. Ovo je bio gradonačelnik Ivanić grada Javor Bojan Leš. A vama u ime portala Volim Ivanić želim da se što češće u 2024. zagledavate u zrcalo. Tam ćete vidjeti sve ono što zapravo trebate ostvariti. Pratite nas na društvenim mrežama, na portalu Volim Ivanić, na YouTube-u i na Facebooku. Do neke nove zgode, lijepi pozdrav i svako dobro.